Sve na video koji snimam veselo znanje i da znam da sam se začudili što usred tjedna snimam video, ali to je samo zato da vam dam veliku obavijest, a to je da napokon nakon 3 godine veselo znanje doživljava veliki korak naprijed i nije bilo na jugu prevalio. Osnovali smo Facebook stranicu Veselo znanje koja je ovdje, evo vidite je, već sam napravio objavu. Link ću vam ostaviti u opisu, tako da ako imate Facebook profil, obavezno zapratite me na Facebooku i odgovorite na anketu u kojoj je pitanje koji video idući želite. Ako želite neki drugi, slobodno recite. Nadam se da će ova Facebook stranica biti vrlo korisna i tu ću često staviti neke videe, možda neke zanimljive priče i tako, vidjet ćemo. Eto, to je bilo to za danas, vidimo se opet sa novim videom, možda upravo vi sa komentarom odlučite koji video ja snimim. Bok.